Poštovani gledatelji, dobar dan. Vijeće sigurnosti sinoć je izrazilo zadovoljstvo što su sve tri strane u sukobu u Bosni i Hercegovini potpisale cjeloviti Vance-Owenov plan, te izrazilo spremnost u pogledu djelovanja kako bi se taj mirovni plan i ostvario, prenosi agencija France Press. U priopćenju za novinare, što ga je pročitao predsjednik vijeća, ambasador Rusije, Julij Voroncov, Vijeće sigurnosti objavilo je kako se počelo konzultacijama o konkretnim akcijama koje bi se trebale poduzeti kako bi se mirovni plan primijenio. Voroncov je izrazio uvjerenje kako će samo proglašeni srpski parlament u Bosni ratificirati plan. Odgovarajući na pitanja novinara, Voroncov je bio vrlo neodređen u pogledu datuma primjene plana i upućivanja međunarodnog pojačanja. Kanadski premijer Brian Mulroney izjavio je kako bi njegova zemlja mogla uputiti dodatne trupe u Bosnu i Hercegovinu. Glavni tajnik Ujedinjenih naroda, Boutros Ghali, izjavio je kako je još rano da bi se objavile odluke jer nastavljamo razgovarati s NATO-om. Kanada će s pozornošću razmotriti novi zahtjev glavnog tajnika Ujedinjenih naroda za pomoć, rekao je Mulroney, te u pogledu primjene sporazuma iz Atene izjavio. Ako to jamči njegov uspjeh, Kanada će se potruditi da u tome sudjeluje. Boutros Ghali je izjavio da Ujedinjeni narodi trenutačno nemaju dovoljno trupa za primjenu mirovnog plana, te je dodao kako bi NATO trebao odigrati odlučujuću ulogu u svakoj novoj operaciji održavanja mira u Bosni i Hercegovini. Ghali je rekao, ne znam kako će se odvijati koordinacija, ali će završnu kontrolu obavljati Ujedinjeni narodi. Francuski premijer Edouard Balladur izjavio je da su Francuska i Velika Britanija suzdržane glede mogućih američkih zračnih napada na položaje bosanskih Srba, kojima bi svrha bila prestanak borbi u Bosni i Hercegovini. Ne vjerujemo da se problem zračnih napada može jednostrano riješiti, izjavio je novinarima. Balladur je izjavio kako međunarodna zajednica nije isključila ni jedan korak u slučaju da takozvani parlament bosanskih Srba odbije mirovni plan koji je potpisao njihov vođa Radovan Karadžić. Sa sjednice zastupničkog doma sabora izvješćuje Željko Rajić. Na prostorima Srednje Bosne zabilježene su tek povremene provokacije snajpjera i pješačkog oružja na prostoru Kručice u Vitezu te u Kiseljaku. Međutim, i dalje stižu vijesti o progonu Hrvata iz Zenice. Tako je prema najnovijim saznanjima u selu Čajdaš zapaljeno 17 hrvatskih kuća, a iz Jetrenice i Gornje Lađice protjerano je 38 obitelji. U Zeničkom je zatvoru zatočeno još preko 300 Hrvata, a zapovjednik operativne zone Srednja Bosna, pukovnik Tihomir Blaškić, uputio jutros apel za pomoć tim nesretnim ljudima. Nakon duže stanke oglasili su se i četnici Splašića. Tijekom noći na Travnik su pale 4 granate, baš kad je u grad stiglo 6 autobusa muslimanskih i hrvatskih izbjeglica iz Bosanske Krajine. Sa sjednice zastupničkog doma sabora izvješćuje Željko Rajić. Prijedlog zakona o zdravstvenoj zaštiti prva je točka o kojoj raspravljaju zastupnici zastupničkog doma četvrtog dana rada. Što donosi novi prijedlog zakona? Kao prvo, potiče kod nas nedovoljno razvijenu privatnu praksu. Prijedlog zakona donosi mjere koje bi naše zdravstvo učinile sličnije europskim modelima. Na taj način bi se riješili problemi financiranja, a pritom ne bi utjecali na kvalitetu zdravstvenih usluga. No kako je Hrvatska po Ustavu socijalna država, minimalne zdravstvene usluge ipak bi ostale besplatne. U tijeku je rasprava o prijedlogu zakona, a izravni prenos možete pratiti na drugom programu Hrvatske televizije. I jedna obavijest. U 12 sati na trgu Bana Jelačića održat će prigodni koncert Sinjska pjevačka družina Sinjska klapa. Ovaj koncert tek je dio programa održavanja i promoviranja zavičajne i narodne baštine Sinjana i Cetinjana u vrijeme kada nam je agresori ugrožavaju i kada nam je svima potrebno obodriti duh naroda i mladih naraštaja, onih koji žive u zavičaju i izvan njega. Stoji obavijesti Viteškog alkarskog društva iz Sinja. Nekoliko riječi o vremenu. Prevladavaće suho i sunčano. Mjestimice uz malu domiranu na oblaku. Poslije podne i na večer mogući su lokalni pljuskovi i grmljavina. Najviša dnevna temperatura zraka bit će uglavnom od 20 do 25 stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti Hrvatske televizije. Poštovani gledatelji, doviđenja.